Stadion Aldo Rozina u Puli ugostiće Banjola Jadran u finalu Kupa Istre kao šlag na kraju vrlo uspješne sezone za obje momčadi. Hoće li Jadran treći put u nizu podignuti pehar pobjednika ili će ta čast prvi put pripasti Banjolama? Može li četveroligaš savladati drugoligaša? Dragan Tomić protiv Dalibora Šurana. Utorak 21. svibnja od 18 sati. Prijenos samo na kanalu Sempre Quick Streams.